Hvaljeni su si Marija, poštovani gledatelji. Večerašnje izdvojeno obrađuje istinu o hrvatskom iseljeništvu. Gubimo li Hrvatsku? Ponavlja li se povijest hrvatskog iseljavanja? Kako je živjeti u iseljeništvu, a čeznuti za Hrvatskom? Ima li nade za povratak mladih? Uvodni prilog pripremio Domagoj Trojanović. Trend iseljavanja među Hrvatima nije novost. Još iz vremena širenja Osmanskog carstva naš narod je u većoj ili manjoj mjeri iz raznih razloga svoju bolju budućnost pronalazio u drugim zemljama. U posljednje vrijeme događa se val iseljavanja nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju, međutim taj trend je u opadanju. Od 2010. godine on je bio u kontinuiranom rastu do 2017. godine. 2018. smo imali taj prvi veći pad, smanjivanje broja iseljenih, i dalje negativan broj, ali je tendencija prema pozitivi krenula nekoj. I tu se pojavila jedna prilika da se pokrenu stvari. Vidjeli smo da su neke mjere koje su se provodile dale rezultata i na tom tragu smo nastavili dalje. Od 2010. taj trend iseljavanja iz Republike Hrvatske raste. On je u stalnom porastu bio. Do 2017. to je zadnja godina kada imamo oko 47.000 iseljenih. Već sljedeće godine 2018. vidi se pad broja iseljenih, on pada na 39.000. 19. je lagani porast na 40.000 iseljenih, da bi opet 20. bio veliki pad na 34.000 iseljenih. I tu naravno, ako uzmemo u obzir imigracijski saldo koji je vrlo bitan za taj odnos iseljenih, razlikuju broja iseljenih i doseljenih u Republiku Hrvatsku, onda vidimo da je i on zadnjih godina u padu kontinuiranom, tako da nam i to govori da se ta razlika smanjuje. Brojke su još uvijek negativne, ali trend pokazuje da idu prema pozitivnom. U Sjedinjenim Američkim Državama ima oko 1.200.000 iseljenika. To je ujedno zemlja s najvećom hrvatskom dijasporom, koja je brojna i u drugim prekooceanskim zemljama. Međutim, u posljednjem valu iseljavanja Hrvati su ipak selili u europske države. Ako gledamo 2020. godinu, onda vidimo da je Njemačka broj 1 bila po iseljavanju Hrvata. Nešto malo više od 11.500 Hrvata iselilo u Njemačku. Od zemalja Europske unije tu je na drugom mjestu Austrija sa nešto malo više od 2.000 iseljenih građana Republike Hrvatske, dok Irska recimo onda tek ona imala nešto malo više od 600 iseljenih. Glavni razlog iseljavanja Hrvata je taj što očekuju popravljanje kvalitete života u zemlji u koju odlaze. Ljudi odlaze u nadi da će ostvariti neke stvari koje nisu mogli ovdje ostvariti, neki u tome uspiju, neki ne uspiju, neki se vraćaju, ali svakako današnje vrijeme donosi svoje. Nekada je odlazak na rad u drugu zemlju značio trajni odlazak, nekada su to bile višemjesečne pripreme, morali se višemjesečni prihodi uložiti da bi se izašlo iz zemlje i otišlo negdje drugdje živjeti, i često nije ni bilo mogućnosti povratka ni financijske, niti druge. S druge strane, u posljednje vrijeme postoji trend useljavanja u našu zemlju. Zadnjih 10 godina najveći broj doseljenika u Republiku Hrvatsku dolazi iz Bosne i Hercegovine. Međutim, ako promatramo unutar ukupnog broja doseljenih, broj hrvatskih državljana, zanimljive su okolnosti koje ukazuju da je 2019. zemlja, odnosno država iz koje je došao najveći broj hrvatskih državljana, Savezna Republika Njemačka. Vratilo se oko 3.993 osobe koje su većinom hrvatski državljani. Taj podatak iz 2018. također sa 3 nešto tisuće dolazaka povrataka iz Njemačke, a isto tako i 2020. koji je sad poznat, ukazuje već na trend povratka hrvatskih iseljenika iz Njemačke u ovom konkretnom slučaju, s obzirom da je i Njemačka ujedno prva destinacija za većinu iseljenika iz Hrvatske. U okviru projekta, programa i politika koje provodi Središnji državni ured za Hrvate izvan Hrvatske, jedan od ciljeva odnosi se na poticanje povratka hrvatskih iseljenika i njihovih potomaka u matičnu domovinu. U tom smislu,
od godine osnutka našeg ureda i tadašnjeg zakonodavnog i strateškog okvira, mi smo usmjereni uglavnom na politike poticanja povratka potomaka hrvatskih iseljenika i u tom kontekstu govorimo o useljenicima, a ne o povratnicima. Povratnici su dakle svi oni koji su imali svoje vremeno prebivalište i boravak u Republici Hrvatskoj i sada se potencijalno vraćaju. Ono što je važno također naglasiti da ta odluka o povratku ili useljenju, gotovo isto, podrazumijeva emocionalni aspekt i usporedbu životnih uvjeta, standarda, socioekonomskih okolnosti u uglavnom razvijenim državama u kojima žive hrvatski iseljenici, isti tih uvjeta u Republiku Hrvatsku. Naš bi cilj bio zajednički, multisektorski, tražiti sinergijske učinke kako bi kreirali sveobuhvatnu, cjelovitu i ukupnu politiku kojom ćemo doprinijeti razvoju Republike Hrvatske, većem društvenom uključivanju, partnerstvu, kako bi u potpunosti mogli aktivirati potencijale hrvatske dijaspore i iseljenika pri povratku i dolasku u Republiku Hrvatsku. Je li manji broj iseljenih i povećanje broja povratnika i useljenika pokazatelji da se Hrvatska demografski obnavlja ili je to samo prolazni trend, pokazat će budućnost? I ovaj prilog je, poštovani gledatelji, najavio da govorimo o iseljenoj Hrvatskoj i s pravom postavljamo pitanje gubimo li Hrvatsku. O ovoj će temi govoriti čovjek kojemu je to zapravo i područje znanstvenog istraživanja, kako sa povijesnog aspekta, tako i sa demografskog. To je docent dr. Tado Jurić sa Odjela za povijest Hrvatskog katoličkog sveučilišta u Zagrebu. Dobra večer, dobro nam došli. Dobro večer, bolje vas našao. Na početku emisije evo posebno pozdravljam vas koji nas pratite u iseljeništvu, a slijedeći vaše komentare i čitajući što pišete, poštovani gledatelji, kada pratite ovu emisiju na Facebook profilu Laudato televizije, vidimo da vas ima puno iz Njemačke i to nam je drago. Ova je večer vaša i ne samo za vas u Njemačkoj, nego i u Austriji, u Švicarskoj, gdje god da jeste. A povod zašto o ovoj temi govorimo večeras je nova knjiga našega gosta. Knjiga je Istina na engleskom jeziku, a govorit ćemo o gastarbeiterskim milenicima danas. Istraživanje prošlosti, sadašnjosti i budućnosti migracija iz jugoistočne Europe u Njemačku i Austriju s pristupima klasičnoj, povijesnoj i digitalnoj demografiji. Profesore Juriću, odmah ću vas pitati zašto ste ovako ozbiljnu knjigu i ovako istraživanje objavili na engleskom jeziku? Zato što sam prije 3 godine objavio istraživanje i knjigu na hrvatskom Gubimo li Hrvatsku. Nakon knjige smo vidjeli da je bilo čitav niz nekakvih deklaracija, medijskih istupa, raznoraznih pokušaja da apeliramo da se demografska znanost uvaži, međutim nije urodilo plodom. Jedan dio problema je i sama Europska unija koja igra licemjernu igru i onda smo odlučili napisati na engleskom na neki način, barem da pokažemo da smo još uvijek tu, da ne mislimo da je samo sloboda kretanja, što je temeljna vrijednost EU, da ne postoji samo ona, nego postoji i sloboda ostati na svome. To je otprilike bila poruka Europskoj uniji i evo, otprilike smatrali smo da će engleski jezik biti jedna ulaznica za širu populaciju, a napominjem, napisali smo i na hrvatskom, gdje smo jasno dokazali da je korupcija glavni razlog iseljavanja. Nekima od vaših teza bavit ćemo se tijekom ove emisije. Ako možemo samo kratko definirati tko su danas gastarbeiterski milenici. Da, gastarbeiteri milenici je pokušaj da se evo nekako da naziv recentnim iseljenicima. Zašto milenici? Dakle, znamo da najviše odlaze zapravo osobe u starosnoj dobi između 20 i 35. Upravo milenici su ta generacija. To su osobe rođene od 81. do 99. Naravno, gastarbeiter kao pojam se zapravo odnosi samo na 60. i 70. Tako da treba jasno razlikovati ta dva pojma. Ali evo kažem, budući da su naši iseljenici samo statistika, nitko im nije dao ni naziv, pa smo mi pokušali, evo, gastarbeiteri milenici, na neki način neutralan izraz. Znamo da je jedan iseljeni tragedija, 370.000 samo statistika. Kažem vam, kad nemamo ni ime za te ljude, onda znate koliko je elitama političkim stalo do njih.
Govorite o podatku 370 000 u kojemu razdoblju? Iseljenih od 2013. do 2021. Znači od toga u Njemačku je iselilo 310 000, 20 u Austriju, 20 u Irsku. Naravno, u isto vrijeme Državni zavod za statistiku govori da su brojke znatno niže, govori oko 200 000. Ja sad napominjem da taj problem nastaje iz dva razloga. Prvi razlog je što niti jedna država ne koristi MUP za svoje državne statistike. Pričamo o ozbiljnim EU državama. One imaju registar stanovništva i imaju nešto što se naziva mikrocenzus. Izaberu 1% populacije koju prate cijelu godinu i na osnovu tog donose projekcije. Ovaj način kako smo mi sad popisali stanovništvo, to neće donijeti nikakve ozbiljne uvide. A zašto imamo različito tumačenje brojki? To je zato što u Hrvatskoj se broji samo osoba koja je otišla na MUP i odjavila se. A znamo da su njemački podaci dokazali da 60% iseljenih se ne odjavi. Zašto se ljudi ne odjavljuju? Nije zato što su zli i zato što žele nekog prevariti, nego zato što ukoliko se odjavite, dobivate viši porez na čitav niz oblika, sada ne ulazimo u tu temu. Drugo je što se plaše da će im netko ukinuti, čak i oteti nekretninu, tako dalje. Treći je, recimo iz Irske koriste zdravstvenu u Hrvatskoj, tako da ima čitav niz razloga zašto se ljudi ne odjavljuju. Činjenica je da ne raspolažemo ispravnim brojkama. Njemačka kaže 310 000 doselilo, pazite, vi kad dođete u Njemačku, vi se morate prijaviti. Ako odlazite iz Hrvatske, ništa vam ne znači odjavili se, ne odjavili. U smislu da nema nikakvih ni sankcija, ali kad tražite posao, želite dijete upisati, vi morate se prijaviti. Zato su njemački podaci točniji. Plus, katoličke misije jasno pokazuju da su to Hrvati. Znači, ovdje se isključivo u Hrvatskoj u znanosti priča o iseljavanju hrvatskih građana. Mi kažemo iseljavaju Hrvati prvenstveno, jer mi smo nacionalna država. Sve dok smo mi nacionalna država imamo pravo se pitati što je s hrvatskim narodom. Znači, to je naš ustav koji kaže da smo mi država hrvatskog naroda i nacionalnih manjina. Sve poštujemo, ali naglašavamo da je ovdje izričito iseljavanje Hrvata. Zašto? Zato što Hrvate najviše boli kako je ispala Hrvatska. Kog će drugog boliti nego Hrvata? Hrvati su se borili za Hrvatsku da ne bi iseljavali. I svrha države je da omogući opstanak svojih građana na svom teritoriju. To je glavna svrha nacionalne države. Opet kažem, mi dok smo nacionalna država, po Ustavu, mi imamo pravo se boriti za ono za što je ona namijenjena. To znači, iseljavanje ne može biti marginalna tema. To jeste, iseljavanje pokazuje da političke elite nisu ispunile ono za što smo ih izabrali, da su institucije slabe, da je korupcija dovela do iseljavanja i da ljudi ne odlaze samo zbog veće plaće. Što pokazuje da ljudi ne odlaze samo zbog veće plaće? Nama je najviše iselilo iz Zagreba, iz Rijeke. Dakle, kad bi ljudi iseljavali samo zbog nezaposlenosti i siromaštva, ne bi otišli iz Zagreba i Rijeke, nego bi odlazili iz periferije. Dakle, smatramo da iseljavanje ukazuje na puno dublje probleme koje hrvatsko društvo ima. Ako se mogu vratiti samo na ovu tezu koju ste već 2 puta ponovili od početka razgovora, da mladi odlaze zbog korupcije. Kome pogoduje iseljavanje tih mladih, a vidimo da korupcija zapravo samo uzima sve više maha? Korupcija, dakle, svatko različito tumači taj pojam. Dakle, kod korupcije, onako kako je mi tumačimo u knjizi, je sljedeće. Uzmimo osobu A, osobu B. To su dva susjeda koji imaju jednako obrazovanje, jednake sposobnosti, kvalifikacije i tako dalje. Osoba B koja ima člansku iskaznicu napreduje, osoba A stagnira. Djeca osobe B napreduju, djeca osobe A stagniraju. Osoba A u jednom trenutku shvati da tu za njega nema mjesta i odlazi. To je definicija korupcije, odnosno to je bliže klijentelizmu. Političke stranke su pretvorile građane u svoje klijente. Ti klijenti se bore za opstanak svoje političke stranke samim tim što se boje izgubit će radno mjesto i tu smo upali u taj krug otprilike koji je manje više poznat što se dogodilo. Međutim, teza da ljudi odlaze zbog većih plaća, iza nje stoji jedna dublja filozofija koja želi reći
to jeste odagnati odgovornost političkih elita za iseljavanje. Jer političke elite govore, ljudi odlaze jer žele veću plaću. Mi smo bili u ratu, mi ne možemo omogućiti, znamo da smo bili u ratu. Pazite, to isto Jugoslavija govorila, isto su komunističke elite govorile. Dakle, plaća ne može rasti radi korupcije. Naravno da smo i mi za veću plaću i niko ne osporava da ljudi žele veću plaću, pa to je valjda Ali mi pokušavamo objasniti zašto ne može doći do veće plaće. Do veće plaće ne može doći radi korupcije. Gledajte, sad je nama plaća porasla za 50 eura. U isto vrijeme Švicarska otvara granice od 1.1.2022. Tamo je prosječna plaća 4000 eura. A mi povisujemo plaću za 50 eura. Ako ćemo igrati takvu igru, bojim se da ćemo još više iziritirati građane, jer to vrijeđa inteligenciju. Plus, roditelj-odgojitelj. Jučer su ukinuli, znači, mjeru. Primjer obitelji 5 djece. Znači, u Njemačkoj po djetetu dobijete 220 eura. Osoba, taj otac, bi samo na dječjem doplatku dobio ono što u Hrvatskoj zaradi i nema sluha i razumijevanja da je suština današnje EU borba za mladog čovjeka, za resurs čovjek. Znači, Europska unija se pretvara u neoliberalno bojište za resurs mlad čovjek, ali ne bilo kakav. Po mogućnosti bijelac, kršćanin. Pazite, to sada možda rasno zvuči, ali tu ulazimo u onu temu što Njemačka čini. Ne uzima ona bilo koga. Mi ovdje, kod useljavanja, svima želimo dobrodošlicu, ali želimo reći da treba biti selektivna politika useljavanja. To znači stručne osobe, znači nikoga se porasno ne može diskriminirati, ali Njemačka otprilike poručuje mi ćemo uzeti bijele kršćane, a vama tko dođe. Oprostite, ovaj govor nimalo ne zvuči ugodno, recimo, za vladajuće. Ako vas čuju i kad vas čuju i kad pročite ovako nešto. Ne zvuče ni meni njihovi govori ugodno. A je li vas netko doživljava? I vas, i demografe, i povjesničare? Ne, gledajte, zato imamo krizu s covidom. Znači, ne možete vi malo htjeti znanost, malo ne htjeti. Znači, vi ignorirate znanost 30 godina. Sad biste htjeli da građani zbog vaše covid znanosti pohrli na cijepljenje. Pa sad građani isto vama poručuju. Gledajte, iseljavanje je vrsta osvete mladog čovjeka. A i necijepljenje je vrsta osvete. Nažalost, ja ne propagiram ni ovu ni onu stranu. Objašnjavam kako oni ne mogu povući korelaciju između tog da demografi 30 godina upozoravaju na ovo, svi nas ignoriraju, a sad pozivaju se na znanost i govore cijepite se. Dakle, u svim državama gdje je kriza, znači povjerenja u institucije države, imate nisko cijepljenje. Dakle, ovo je kriza političkih elita, a ne kriza, gledajte, elite bi htjele zamijeniti narod. Treba i podsjetiti da narod mijenja političke elite, znači vlast proizlazi iz naroda i pripada narodu. Znači, mi možemo odlučiti što god želimo ovdje. Možemo odlučiti izlazak iz EU. Znači, u Ustavu Republike Hrvatske je narod taj koji odlučuje. Sve dok smo mi država hrvatskog naroda, ne možete zaboraviti na tu činjenicu i evo, kažem, i meni je njih dosta slušati. No, vratimo se sada tome narodu. Ako ih je narod izabrao, a oni iznevjerili narod i ne slušaju niti znanstvenike jer im možda nešto ne odgovara, zašto taj isti narod nema snage smijeniti tu istu vlast? Pa zato što je narod, znači, kupljen. Rekao sam, klijenti, većina ljudi su konformisti po prirodi stvari i zapravo moj prijedlog je, znači, digitalna demokracija i ukidanje političkih stranaka. Znači, demokracija je to i dalje, ali mi moramo znati da demokracija u suštini nikad nije predviđala političke stranke. Političke stranke su ukrale demokraciju nakon Francuske revolucije. Demokracija kad je nastala u antici nije predviđala političke stranke. Što vi sad možete kad je glavni rezervoar snage u državi i moći politička stranka? To je pogrešno. Zakon treba biti, znači, glavni rezervoar i izvor moći, svi ispod zakona. Ovdje je obrnuto, to se ne da promijeniti. Znači, jedino što možemo je ukinuti političke stranke. U jednom trenutku spomenuli ste da je u komunizmu bilo slično kao što je i sada, s posljedicama. To znači da se povijest hrvatskog iseljavanja ponavlja?
Ponavlja se jugoslavenska gastarbajterska povijest se ponavlja. To je ono što je bolno. Jer Hrvati su se borili za državu da ne bi iseljavali. Jedno je iseliti iz Jugoslavije koju doživljavamo kao okupatora. Drugo je iseliti iz slobodne Hrvatske. Mi obesmišljavamo domovinski rat, obesmišljavamo ideju države. Znači, iseljavanje potpuno obesmišljava sve ono za što smo se borili. Napominjem da je predsjednik Tuđman demografiju i iseljeništvo u svakom svom govoru spomenuo. Danas imamo situaciju znači, da nakon 2000. demografija i iseljeništvo su nestali iz javnog prostora. Dakle, želim napomenuti da to nije bila politika vladajućih. Iseljeništvo i demografija je uvijek bila dio HDZ-ove znači, politike i politike Franje Tuđmana. Sad kad sam spomenuo HDZ, moram odmah i SDP. Dakle, da ne ispadne bilo šta, jel ova ili ona strana, SDP je znao da ulaskom u EU, SDP nas je uveo u EU, mladi će otići. Nisu poduzeli niti jedan korak pripreme, amortizacije tog šoka. Tako da alibi nemaju ni lijevi, ni desni, ni centar. Vratimo se onome što se događalo nedavno, a to su opet naši iseljenici. Nedavno je naime održan skup Centra za promicanje socijalnog nauka Crkve i sudionici 6. Hrvatskog socijalnog tjedna održanog u Zagrebu donijeli su deklaraciju u kojoj među ostalim upozoravaju na demografske probleme, a jedan od zaključaka kaže: nedopustiva je ravnodušnost kojom se u Hrvatskoj promatra novije iseljavanje hrvatskog stanovništva. Određeni podaci govore da je u posljednjih 10 godina, odnosno između 2011. i 2020. iz Hrvatske iselilo oko 300.000 stanovnika. Vi ste spomenuli broj 370.000. I sad zaključak. Međusobno optuživanje i traženje krivaca za takvo stanje nije i neće riješiti problem, već svehrvatski nadstranački konsenzus po tom pitanju. Profesore Juriću, je li taj svehrvatski nadstranački konsenzus moguć? Pa stvarno smo u velikoj krizi. A gledajte, za pozdraviti je svakako da je došla takva poruka sa najvišeg crkvenog vrha. Svakako da je to ozbiljan i simbol, a sada na redu su opet političke elite. Mislite li da će moći nešto učiniti? Odnosno htjeti nešto učiniti? A gledajte, ovako. Znači, Evropska unija prebacuje odgovornost na nacionalne države. Nacionalne države prebacuju na lokalnu razinu i tu zapravo svi igraju jednu igru u kojoj oni nemaju odgovornost. Za iseljavanje svatko proziva nekog drugog da je kriv. Recimo, političkim elitama odgovara bilo tko, samo da nisu oni. Za sindikate su zločesti poslodavci. Za poslodavce su lijeni radnici i tako dalje i tako dalje. Međutim, sve dok mi ne postignemo na razini Evropske unije, to je kao klimatski problem. Ne možete vi rješavati problem klime samo u Dubravi. Dakle, dok Evropska unija, ona to dobro zna, demografska kretanja su na razini EU jedino rješiva. Dokle god je iseljavanje jednosmjerno s periferije u jezgru EU, to nije ništa drugo nego nova vrsta imperijalizma i neokolonijalizma. I sad ću vam iznijeti dokaz znači, za to. Njemačka je osnovala agenciju za vrbovanje medicinskih sestara. I Njemačka uopće ne skriva što je njen interes, ali pazite, to je u pandemiji učiniti iznimno, ako ništa drugo, nemoralno. Nama je iz Hrvatske svaka 4. medicinska sestra iselila u zadnjih 10 godina, a uopće ne znamo nakon završene srednje škole koliko ih je otišlo. Danas u pandemiji je to ključno osoblje. Suština je dakle da jezgra EU ne vodi se solidarnošću koju propagira u svim svojim tekstovima, nego naprosto kupi još što se može pokupiti kod Slavena i onda će preći na Afriku i Aziju. I onda će oni, naša je procjena, kroz 3 do 4 godine izići sa velikim strateškim dokumentom gdje će prozvati sve, znači to se tako inače radi. Jel to onda je, kad oni iziđu, to je rekvijem. Onda je završena tema. Zato mi pokušavamo dok se još može. Gledajte, mi nemamo neprocjenjiv bazen ljudi koji mogu otići. Izračunali smo da se radi oko 800.000.
400.000 otprilike otišlo. Dakle, mi trebamo sad djelovati, a ne da ljudi odu pa da se mi igramo kako da ih vratimo. To se neće dogoditi samo zato što neko ih poziva da se vrate. To je naivno. A kako vratiti iseljeništvo ako vam odlaze Hrvati danas? Znači, kako ćete vi dati nadu ikakvu bilo kome da se vrati ako on pogleda Dnevnik navečer i vidi kakva je slika, kako je pitanje iseljavanja. Znači, tu imamo i jednu atmosferu koja tome pridonosi, plus svaki iseljeni postaje agent iseljavanja. On, znači, svjedoči svoja iskustva koja su u pravilu pozitivna, iako moramo reći da postoji puno trauma i promašenih iskustava i da nakon 5 godina ljudi u pravilu mijenjaju svoje mišljenje o tome. Međutim, tad su već došla djeca, ne znam, krenuli su u školu, pa pričekat ću dok oni završe, pa onda sam bolestan, ovdje je bolje zdravstveno, pa onda i tako se nikad ne vrati. Tako se gube ljudi. Znači, mi ne smijemo dozvoliti da nam ljudi odu, pa da onda se igramo igre kako ih vratiti. Jednom prilikom rekli ste, evo konkretno za primjer Njemačke, da ispumpava radnu snagu iz Hrvatske i BiH, a vraća nam umirovljenike, pa time postajemo starački dom Europe. Pruža li Njemačka lažni sjaj hrvatskim iseljenicima? Nju smo uzeli kao primjer zbog najvećega broja zapravo naših ljudi. Dakle, lažni sjaj se svodi na jedan od faktora zapravo potisnih iseljavanja. Riječ je o takozvanom narcističkom individualizmu. Dakle, svjetonazor koji je zavladao na zapadu, koji kaže domovina je tamo gdje mi je dobro. To je jedna snažna mašinerija medijska, znači koja ide i preko društvenih mreža i ja ne optužujem mlade što odlazi. Dakle, ali mi smo ti koji moramo podsjećati na vrijednosti. To je ono što smo i mi zakazali, mnoge i institucije i obitelji i tako dalje. Uglavnom, dokle imamo poruku domovina je tamo gdje mi je dobro, teško ćemo se mi boriti, znači, s ovim problemom. S druge strane imamo licemjernu EU, s treće strane imamo korupciju koja gura naše, s četvrte strane imamo trend samaca na zapadu. Dakle, što se događa? Njemačka je nakon svoje baby boom generacije zapravo nije imala djecu, jer Njemačka se fokusirala na proizvodnju stvari umjesto na proizvodnju ljudi. Sad kad nemaju ljudi, htjeli bi naše ljude da kupuju njihove stvari. Oni i dalje ne proizvode ljude. Kažem, proizvode po znacima navoda, baš da naglasim proizvodnju. U takvoj situaciji gdje Njemačkoj treba 16 milijuna radnika već u narednih 10 godina, vrlo teško je ovdje motivirati ljude da ostanu. Tako da bojim se, znači, da puno toga naprosto nije slučajno. Znači, vi kako god razmislite s koje god strane o ovom problemu, prvo, kako je moguće da mi ne možemo znati koliko je nas u Hrvatskoj? Recimo, mi smo to izračunali na osnovu potrošnje vode. Ako je netko prijavio 10 osoba u kući, a potrošnja vode pokazuje 1 osobu. Zna se šta ljudi rade s vodom. Piju vodu, tuširaju se, peru kućanstvo, to je to. Znači, ako ti pokazatelji pokazuju da je oko 300.000 fiktivno upisanih, onda ja vjerujem da je i država mogla doći do nekakvih podataka. Znači, hoću postaviti pitanje kako je moguće da mi ne možemo doći do stvarnih brojki. Odnosno, mnogi igraju u toj igri. Što se događa? Općina dobiva sredstva od županije, županije od države, država od EU. I nikome nije u interes pokazati pravi broj. A nama je iznimno bitan pravi broj i to ne samo broj, nego i struktura. Pazite, nama ništa ne znači kad nam se vrati umirovljenik. Svaka mu čast, ali ovo društvo nema koristi. U smislu da, znači, nama treba netko puniti proračune, zdravstveni, mirovinski, plus teza da ovi mladi koji su otišli šalju dotacije, pa samim tim je nama bolje, ne stoji. Daleko je veći trošak odlaska mladog čovjeka, jer pazite, on ne kupuje stan ovdje, ne kupuje automobil ovdje, sve velike, jer mladi ljudi su najveći potrošači. A stare osobe, mislim da sad ne pričam to na nekakav uvredljiv način, pričam iz ekonomske perspektive, naprosto
Potrebna je skrb koju mi ne možemo osigurati. Mi nemamo dovoljan broj ni medicinskih sestara, ni staračkih domova, njegovatelja i tako dalje. Zato je Europa u krizi. Ona ne samo da nema radne snage, nego duboko stari. I kupi jednostavno sve što može pokupiti na jedan vrlo, licemjeran način, a nama baca kosti u smislu evo vam fondovi, a mi njima smo dali 18,5 milijardi eura kroz obrazovanje radne snage koja je otišla. Profesore Juriću, malo prije ste spomenuli da danas, evo, gastarbajteri i milenici imaju drugačije poimanje domovine. Domovina je tamo gdje je dom, odnosno dom je tamo gdje mi je dobro. Imamo generacije prije toga koje su najčešće očevi radili u Njemačkoj, na baušteli, dolazili bi nekoliko puta godišnje, donijeli bi novac, obitelji bi bile u Hrvatskoj ili Bosni i Hercegovini i vrednote kao što su dom, obitelj, vjera, držali su ih zajedno. Imamo li danas takvu snagu da se obitelji drže zajedno ili se zapravo ide za individualnim i ambicijama i prilikama gdje mi je bolje? To je u kontekstu ove teme zapravo narcističkog zapravo individualizma protiv kojeg se jako teško boriti. Potrebna je vrlo snažna, obiteljska politika, retradicionalizacija, povratak na vrijednosti. Gledajte, u Europi se danas sve preokreće. Prije je bila industrializacija, sad je reindustrializacija. Sve se vraća, jer što se događa? Vi danas na periferiji, kao što je Hrvatska, takva mjesta se pojavljuju kao jedine oaze još života. Gledajte, u slučaju nastavka terorističkih napada, u slučaju nastavka pandemija, to više neće biti pitanje gdje bih ja živio, nego gdje mogu preživjeti uopće. Zdrava hrana, zdrava voda koju mi imamo, sve je to netko dobro snimio. I Hrvatska je naprosto prepoznata kao jedna lukrativna nekretnina. Ja kad pričam o EU, isto molim da me se shvati, dakle, mi jesmo u EU, ali smo mi periferija EU. Jezgra EU, ja pričam u ta dva konteksta. Jezgra, srce EU, koja izrabljuje periferiju, a to isto radio Zagreb hrvatskom narodu i svim hrvatskim krajevima. Zato bi trebao vratiti dio sredstava. Ali to je tema o kojoj sad ne možemo. Uglavnom, pokušavam naglasiti koliko je bitno da ne zaboravimo što imamo. Netko Hrvatsku, odnosno znamo krupni kapital, promatra kao lukrativnu nekretninu koja je na toplom moru, na zdravim vodama, sa zdravom zemljom. I otprilike kad bacite oko na neku nekretninu, što se događa? Imate tri mogućnosti. Ili uvjeriti vlasnika da mu nekretnina ne vrijedi baš kao što on misli. Ili čekati da on ostari, a mi smo sad najstarija nacija u Europi, ili rastjerati njegovu djecu. I ajde recite mi, jel se to danas događa? Pazite, Hrvatska je najstarija nacija danas u Europskoj uniji. Nijedan narod nije preživio dulje između 2 i 3 stoljeća sa stopom nataliteta od 1,4. To je prosta matematika, to svatko može doći do ovih podataka koje ja ovdje iznosim. I ako to nije zabrinjavajuće državi koja je nacionalna država, tako se zove, to joj je ime u Ustavu, i ako političke elite to ignoriraju, ja se bojim da će oni u udžbenicima povijesti imati posebno mjesto na onim crnim stranicama. Dragi gledatelji, pogotovo vi koji ste u iseljeništvu i koji pratite ove trendove, što vi mislite? Gubimo li Hrvatsku zbog iseljavanja? Svoje komentare možete napisati na Facebook profilu Laudato televizije, gdje ovu emisiju možete pratiti uživo. Profesore Juriću, mnogi kažu da se od hrvatstva, od nacionalnog identiteta zapravo više ne živi. Kako ovi mladi koji spominjete u ovom istraživanju uopće doživljavaju Hrvatsku ili Bosnu i Hercegovinu? Dakle, mladi političke elite doživljavaju i generalno nacionalni identitet kao jednu prijevaru. To je ozbiljan problem. Ne kažem sad, kad kažem mladi, to ne znači svi mladi i tako dalje, ali jedna ozbiljna većina ima stav da je to sve jedan paravan za bogaćenje i održavanje na vlasti političkih elita. A gledajte, ne možemo im zamjeriti, oni su gledali svoje roditelje koji su išli u rat, koji su danas
nije nužno samo branitelji, ali pričam generalno. Oni kad pogledaju svoje roditelje smatraju da je to tužan život. Imaju mirovinu od 3000 kuna, jedva preživljavaju. Ko će biti motiviran takvom porukom? Nije im za uzeti za zlo što u tome vide zapravo pretežito licemjerje. Međutim, treba podsjetiti da nacionalni identitet je jedan orijentir koji je pogotovo narodima u ovakvoj geopolitičkoj situaciji i ove veličine zadnja linija obrane. Mi ako izgubimo svijest o religiji i nacionalnom identitetu, nas će ove multinacionalne kompanije progutati. Pazite, Njemačka ima 100 tvrtki koje imaju veći samo umzac, prihod od cijelog proračuna Republike Hrvatske. Evropskoj uniji je preče spasiti tvrtku poput Volkswagena nego Hrvate. Evropska unija želi Hrvatsku spasiti i Hrvatska će opstati, ali mi se brinemo što će biti s Hrvatima. Gledajte, Hrvatsku isto ne zanima jel porez uplaćuju Hrvati ili netko drugi ili strani državljani. Međutim, mi napominjemo ovakva neselektivno useljavanje donosi više štete nego koristi u smislu da jako puno košta integracija osoba iz trećih zemalja i pogotovo drugih civilizacijskih i kulturoloških grupa. I opet kažem, ovo nije priča o ksenofobiji, ovo je običan ekonomski pristup. A nacionalno gledajući nema nikakve tragedije. Dakle, za mnoge se ovdje ništa ne događa spektakularno. Oni kažu, ljudi su se uvijek kretali, uvijek će se kretati, Bože moj, jedni odlaze, drugi dolaze. A mi smatramo da nacionalna država ne može tako razmišljati i da mora itekako dobro voditi računa o tome tko nam doseljava. Poljaci su uveli Ukrajince koji su kršćani. Znači, svako je imao nekakvu strategiju. Hrvatska je ukinula kvote i pazite što se dalje događa. Uvozimo radnike koje onda šaljemo u Njemačku, koje smo ovdje prijavili i onda imamo jedan biznis, znači sa to je jedna vrlo tužna priča i izrabljivanje radne snage. Što se događa? Hrvatska tvrtka uveze radnu snagu i odveze ih u Njemačku. Hrvatska država se pita samo tko je platio porez. Ne zanima ih ni radnička prava, ni šta se događa s tim ljudima. Takvih je po našoj procjeni između 50 i 60 tisuća. To vam i Njemačka i Hrvatska na jedno oko žmire, a dobro znaju. Gledajte, mi nemamo prave brojke. Znači, mi nemamo uopće toliko zaposlenih u Hrvatskoj. Oni jesu zaista na papiru. Ali osim prijevoznika, poput vozača kamiona koji naprosto se moraju kretati, tvrtka uzme recimo građevinske radnike, odvede ih u Njemačku, ostavi ih tamo 3 godine. Ljudi dolaze možda vikendom i tako dalje, ali činjenica da oni rade tamo. I to je na desetke tisuća i smatramo da je to ozbiljan, ozbiljan problem i za sindikate i za čak USKOK. Sada, tu temu žele li otvarati, ne žele, moje je bilo ukazati na to, u knjizi sam detaljnije o tome. No, kao što ste rekli, odnos prema znanstvenicima je prigodan kad nam odgovara. Uzimamo u obzir kada ne. Ajde, daj Bože da nekome i odgovara ova istina koju vi ste saželi ovdje i na engleskom jeziku, a neka nas istina oslobodi. Nego, profesoru Juriću, toliko govorimo o iseljavanju, o iseljenoj Hrvatskoj. Hoće li doći vrijeme da govorimo o useljenoj Hrvatskoj, odnosno imate li neko rješenje, ovi podaci koji ste rekli, sve je jedan strašniji od drugoga? Što kažete? Da, ali nije to beznadežno i tekako ima rješenje. Znači, prvo samo da kažem, od 35 tisuća useljenih, samo 1/4 ima hrvatsko državljanstvo. Tako da nije točno ovo što se želi reći, vraćaju se Hrvati. Drugo, i ti koji se vraćaju su pretežito umirovljenici iz gastarbajterske ere. Znači, tu je još čitav niz, ali da pređemo na mjere. Što se može konkretno napraviti? Dakle, mjere moraju imati vrlo brz učinak, a sve demografske mjere koje ja pozdravljam, znači, to ne znači da sam ja protiv drugih mjera, nego govorim da one trebaju prvo biti sistematizirane, pokrenute, znači sa svih strana, od svih ministarstava, ali nešto treba hitno učiniti. To što se može hitno učiniti je rad na daljinu. O čemu je riječ?
Mi bi, prvo što Hrvatska je 3/4 depopulirana. Znači, mi se u Zagrebu guramo, ja trebam 1,5 sata do posla, znači 6 kilometara, a trebam do Osijeka 1,5 sata iz Zagreba. Znači, to je nevjerojatno što smo mi ovdje napravili od raspoređenosti populacije. Dok u Slavoniji možete kuću kupiti za 30.000 eura, u Zagrebu možete kupiti garažu. E sad, kako napraviti nekakvu pravedniju raspodjelu? Država bi mogla pomoći, ako zaista želi pomoći. Neka ponudi 2% radnika iz Zagreba iz javnih službi, koje je sve centralizirala u Zagreb. Da se vrate u svoje rodne krajeve ili da odu u ruralne krajeve. Sad kad kažem ruralne i provinciju, ja isključivo ne mislim samo na sela. Tu ulazi i Vukovar, Vinkovci i tako dalje. Znači, to su sve periferije po definiciji. Što su prednosti takvog modela? Dakle, država ništa ne ulaže. Naravno, ne mogu se svi poslovi raditi od kuće, to znamo, zato i govorimo o 2%. Isto tako znamo da ta mjera se može pretvoriti u novo uhljebništvo, pa zato kažemo samo onima koji su to zaslužili. Radnik bi dolazio jedanput u 2 tjedna, u svoje središte i tako dalje i tako dalje. Ali što su prednosti? Znači, pravimo bolju raspodjelu populacije. U mjesta u koja dolaze znači, ljudi, vraćaju se, to je poruka onima koji žele otići, da još jedanput razmisli. Mnogi odu zato što im se djeca ne imaju s kim igrati. Drugo, smanjuje se divljanje cijena. Umjesto što u Zagrebu divljaju cijene, mi znači šaljemo, pravimo bolju raspodjelu, ljudi kupuju kuće u Slavoniji, ne znam, Lici i tako dalje. Onda, ljudi kad imaju više prostora, imaju više djece. Dakle, u knjizi je to jasno elaborirano koje su prednosti. Naravno, ima i nekih mana, sve je znači uzeto u obzir, ali ovo mjera koja od države ne traži ništa. I da se razumijemo, država je uložila 100 milijuna kuna u prazne kuće koje sad stoje po Lici, po raznim krajevima, jer džabe vam je ako čovjeku ne date radno mjesto, niste ništa napravili. Zato je ovdje znači rad na daljinu, jer su govorili pandemija je prilika za nešto novo. Evo ga, ja mislim da je to novo. Sad je na njih red, a oprostite, još Evropskoj uniji isto treba tražiti, zahtijevati da nam vrati 2% iseljenih. Isto tako, imaju njemačku plaću, žive u Hrvatskoj. Zar to nije hrvatski san? Je li to izvedivo? Je. Jer to pravno izvedivo? Je. Treba li parlament za to? Ne treba. Sve ide kroz kolektivni ugovor. Sad to samo treba vršiti pritisak da se omogući, naravno. Zašto bi Njemačka na to pristala? Pa zato što im nije u interesu imati isturene vanjske granice Europske unije koje su depopulirane. Postoji korelacija između pražnjenja Hrvatske i porasta ilegalnih migracija. Dakle, i Europskoj uniji tekako je u interesu da ovdje netko živi, da im budemo nova vojna krajina, što smo im uvijek i bili. U redu, vi nazovite kako hoćete. Znači, mi znamo da je ovo naša domovina i znamo svoje interese. Naši su interesi vratiti dio iseljeništva i to bi mogli tražiti na razini EU. Evo jedan komentar naše gledateljice Renate. Nacionalni identitet sustavno se u društvu godinama degradira kao nešto nazadno. Mladi su indiferentni za zbivanja u društvu jer su, odnosno smo, bombardirani negativnim primjerima u našem okruženju. Utopili smo se u globalizaciji koja zagovara materijalizam. Hvala, gospođo Renata. Ja vjerujem da je ovo sažetak i vašega istraživanja. Ovo je živa istina. To nam se događa. Otkinuti su nam korijeni i sad plivamo, hvatamo se za onaj sjaj i obećanja. A je li tu zapravo sreća? Evo, time možemo zaokružiti i ovaj naš susret, profesore Juriću, živjeti u iseljeništvu Njemačka, Austrija, Švicarska, Irska, London, gdje god, a stalno sanjati Hrvatsku. Je li to sreća? Gledajte, prvo moramo razumjeti da nisu ljudi svi isti. Znači, netko ode, radi cijeli dan, ode u, ne znam, Lidl, kupi 2 vrećice hrane, on zna zašto je radio taj dan. S druge strane, imamo osobe koje muče neka dublja životna pitanja. Njima će kad tad doći kriza. Kažem, kriza ne pogađa sve koji uvijek u životu, pogađa uvijek one koji razmišljaju. Ja se ne rugam, niti želim da svi razmišljaju o tome, niti svi mogu o tome razmišljati. Ali imamo ozbiljan dio populacije koje to pogađa i koja
teško živi i pati. Njima se i obraćamo. Dakle, ne treba zaboraviti ono što imamo u Hrvatskoj. Imamo, znači, idealan omjer, jer smo pričali o tome, klimi, znači, imamo čitav niz prednosti koje su naša činjenica. Sada, mi sve to gubimo na ovoj strani, gdje je ljudski faktor. Dakle, trebamo pametnije jednostavno i birati i aktivniji biti naprosto i u javnom životu i tako dalje. Ali da se ovo ne pretvara u nekakve političke poruke, po meni je, znači, bit svega da ne postoji samo sloboda kretanja, nego postoji i sloboda ostati na svome. I to znači da mi imamo pravo tražiti da se ovdje omogući život dostojan čovjeka i gdje svatko treba naći svoje mjesto. Sad opet da to ne budu floskule, ali je suština tuge iseljavanja u tome što se ovo nije moralo dogoditi s obzirom koje resurse imamo. Ali se moralo dogoditi s obzirom na kriminalnu privatizaciju, pretvorbu, na sve što elite su učinile i što nisu učinile. Hvala vam lijepo. Ovo je odličan zaključak koji je prilično težak, ali što prije se suočimo s istinom, to će nam biti bolje. I zaista vama i vašim kolegama i povjesničarima i demografima želim da doživite status priznavanja znanosti barem upola kao što se priznaje znanost kad je u pitanju koronavirus i cjepiva. Hvala vam puno za gostovanje u emisiji. Hvala vam. Poštovani gledatelji, vama zahvaljujemo što ste nas pratili. Suočili smo se sa teškom istinom, ali ipak postoje neki znakovi nade, jer ako se nećemo sada i u miru boriti za Hrvatsku, što će od naše Hrvatske ostati? Nemojmo je izgubiti. Pozdrav svima vama u iseljeništvu u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Na kraju emisije još ćete vidjeti koji su događaji obilježili ovaj utorak, a sutra je s vama kolega Josip Bartulić. Doviđenja. Vijeće Hrvatske biskupske konferencije za ustanove posvećenog života i družbe apostolskog života održalo je sjednicu pod predsjedanjem predsjednika vijeća Gospićko-senjskog biskupa Zdenka Križića u sjedištu Hrvatske biskupske konferencije u Zagrebu. Točke dnevnog reda sjednice bile su vezane za obilježavanje dana posvećenog života, susret redovničkih poglavarica i poglavara s biskupima i nadbiskupima, članovima HBK, te susret vijeća HBK za ustanove posvećenog života i družbe apostolskog života s povjerenicima za ove ustanove. Iduće godine navršava se 25 godina otkako je sveti papa Ivan Pavao II. Blagdan Svječnice proglasio danom posvećenog života. Tim povodom vijeće je osmislilo dodatne sadržaje za obilježavanje toga dana 2022. godine, o čemu će tiskovni ured HBK uskoro izvijestiti sve relevantne ustanove. U Slatini je održan redoviti jesenski susret trajne formacije kojim je započelo sinodsko savjetovanje dijecezanskih i redovničkih svećenika Slavonsko-Podravskog arhidžakonata. Program je započeo molitveno-slavljeničkim programom u župnoj crkvi Svetog Josipa, a predvodio ga je monsignor Antun Škvorčević. U prigodnoj homiliji biskup je pozvao svećenike na obnovu svojeg zajedništva. Da se onda jedni drugima svećenici radujemo, da jedne druge poštujemo, da jedni s drugima surađujemo i jedni drugima pomažemo, ponajprije živjeti svijest tko smo mi baš u Isusu Kristu, u njegovu izabranju i poslanju. I onda u povezanosti jedni s drugima kako ostvarivati svoje poslanje, poslanje crkve u ovom povijesnom trenutku na ovim prostorima. Monsignor Škvorčević podsjetio je kako je sinodsko savjetovanje osluškivanje duha koji progovara i očituje se u zajednici crkve. Sin hodos, dakle zajednički hod. Zajednički hod moj i tvoj najprije s Isusom Kristom uskrslim i s njegovim duhom. I iste svijesti hoda u prisutnosti Isusa Krista, u snazi njegova duha, onda ja hodam s drugom braćom svećenicima, s drugim vjernicima
osluškujući neprestano što Duh Sveti u nama potiče, pokreće, na što nas on usmjerava. Svećenici su se potom uputili u obližnji društveni dom, gdje im je monsignor Želimir Žuljević, biskupijski povjerenik za sinodsko savjetovanje, predstavio radne listove i uputio ih u njihovo ispunjavanje. Radni list podijeljen je u nekoliko cjelina. Budući se radi o savjetovanju sa svećenicima, moj odnos prema svećeništvu, moj odnos prema službi i poslanju, moj odnos među svećenicima, svećenici međusobno, i budući da se naše poslanje vrši u crkvi, moj odnos prema mjesnoj, a jednako tako i općoj crkvi. A sama svrha ovog radnog lista jest na temelju upravo toga savjetovanja prikupiti informacije sa terena, a jednako tako i prijedloge i poboljšanja u odnosu na pastoralno djelovanje u crkvi. Uz uobičajeni tiskani primjerak radnog lista, svećenici su dobili pristup i digitalnom obrascu koji se ispunjava putem interneta. Nakon kratkog predaha uslijedila su 2 izlaganja koja je priredio biskup Škvorčević. Predstavio je dokument Biskup i jedinstvo kršćana, ekumenski vademekum. Između ostalog, biskup je istaknuo temeljna polazišta ekumenizma, evanđeosko, sakramentalno i ekleziološko, te je pozvao svećenike da se u ekumenskim nastojanjima ne zadržavaju na ljudskim kriterijima. Drugo izlaganje o pastoralu vjernika u neregularnom braku biskup je održao na temelju enciklike Amoris Laetitia. Potaknuo je svećenike da uključe sve vjernike u život crkve, kao i one koji trenutno ne žive ideal kršćanskog braka. Posljednji dio programa bila je prilika za raspravu i dijalog o aktualnim pitanjima. Susreti sinodskih savjetovanja svećenika preostalih arhidžakonata Požeške biskupije održat će se u Pleternici, Novoj Gradiški i Novskoj. Veliki dan za župu Svetog Josipa u Dugom Ratu. Nakon 40 godina njezini vjernici imaju posvećenu crkvu. Zašto sam odlučio da ovaj veliki čin napravim? Zato što je godina Svetoga Josipa. Godina Svetoga Josipa i to me najviše potaknulo da ja posvetim ovu crkvu Svetom Josipu. Da se posvetimo mi, da budemo kao Sveti Josip. Tih skromni, jednostavni, posvećeni Bogu, puni vjere kao što je Josip bio. Župa Svetog Josipa u Dugom Ratu osnovana je 1980. godine, a prva sveta misa proslavljena je godinu dana nakon. Bilo je to vrijeme kada se vjera u Boga morala svjedočiti i na najteže načine. Mi smo relativno mlada župa koja je nastala prije 40 godina u specifičnim uvjetima. Jer ova sredina je bila malo specifična, pogotovo u onom sistemu, znači gdje se nije moglo doći do objekta za crkvu, nego je crkva bila prije u staroj pekari koju smo otkupili od pekara i onda je se misa vršila, služila se u staroj pekari i tamo, znači krajem 80. godina je dobili smo građevinsku dozvolu, došlo je do ideje da se crkva proširi. Znači tada su počeli radovi i crkva je napravljena i onda je taj stari objekat srušen i tako u principu nije došlo do posvete crkve, nego samo crkva blagoslovljena. Onima koji su godinama ovdje dolazili svoje molitve i zahvale iznositi Bogu i Svetom Josipu, ovaj dan posebno je važan. Sveti Josip, evo prvo danas je iznjedrio ovo lijepo vrijeme nakon svih kišnih, tako da se broj vjernika može naći izvan crkve. Kroz ovih 30 godina, evo ja bih navela zapravo da su se mnogi izmjenjivali i vijećnici i da zapravo ova kuća je rasla zahvaljujući ljudima koji možda više i nisu ovdje zemaljski među nama, ali sigurno prate ovaj događaj. Događaj je jako važan i nekako u samom sabiranju sad ovdje razmišljala sam o nekim budućim dolascima generacija u tom prostoru, evo u želji da oni postaju kao i mi bolji, odnosno svetiji. Crkvu je blagoslovio nadbiskup Splitsko-makarski monsignor Marin Barišić. U prigodnoj homiliji istaknuo je kako crkva dolazi od grčke riječi eklezija, što znači oni koji su pozvani, sazvani. Pa vidite, crkva nije udovica. Crkva nije udovica. Crkva je zaručnica. Ma crkva se udala dobro. Našla je najboljeg zaručnika.
Odnosno, on je pronašao. Jer Krist ljubi svoju crkvu, svoju zaručnicu. On je zaručnik crkve. I ako bi tako mogli u relacijama prevesti što je to crkva, nevjesta Božja. Nevjesta Božja. Pa vidite vi koliko smo mi važni Gospodinu. I danas važni događaj se ovdje događa preko ovih simbola koji nam prevađaju tu ljubav Božju. Nadodao je kako je središte crkve oltar, odnosno Krist koji je dao sve. Na oltaru se događa čudesna ljubav koja nas otvara prema vječnom i nebeskom hramu. Ovdje, evo, mi doista se hranimo, Gospodin nas hrani kruhom svoje ljubavi, svojom riječju, ali svojim kruhom, Euharistijom. Zašto? Da bi mogli razžariti naša srca ovom istom ljubavlju, da bi mogli imati njegov pogled, da bi mogli djelovati u njegovo ime i u duhu radosne vijesti koje nam je dao Gospodin.